Minutom tišine odajmo im dužno poštovanje. Ono što želim vam poručiti, pripadnici vojarni kontingenta, bili ste spremni. Bili ste spremni i sposobni prilagoditi se i izvršiti zadaće koje su se nekada i dnevno mijenjali. Časnici, dočasnici, vojnici, predstavnici medija, dame i gospodine. Sve vas srdačno pozdravljam, a svima vama koji ste upravo došli iz dalekog Afganistana, iz misije Odlučna potpora, srdačna dobrodošlica u Republiku Hrvatsku. Poštovani pripadnici 12. Hrvatskog kontingenta misije Resolute Support, dobrodošli u Hrvatsku. Izražavam dobrodošlicu pripadnicima oružanih snaga savezničkih partnerskih zemalja koji su bili pripadnici Hrvatskog kontingenta. U povijesti će sigurno ostati zapisano kako u rujnu 2020. godine povratkom 12. Hrvatskog kontingenta završeno sudjelovanje Hrvatske vojske u misiji Resolute Support u Afganistanu. A kad netko bude analizirao naš doprinos u očuvanju i izgradnji mira u toj ratom napačene zemlji, onda sam uvjeren kako će biti zapisano da je Republika Hrvatska, Hrvatska vojska dala svoj nemjerljivi doprinos tome. NATO-va misija koja je bio nastavak obračuna sa terorističkim grupacijama u Afganistanu nakon terorističkih napada na Sjedinjene Američke Države, pokrivena rezolucijom kasnije UN-a, Vijeća sigurnosti, dakle sa vrlo jasno definiranim pravnim okvirom, 2003. godine došlo do toga da je Hrvatska odlučila po prvi puta kao tada kandidat na pomalo dugom štapu za članstvo u NATO-u sudjelovati u jednoj takvoj misiji. U Irak nismo htjeli slati vojnike, imali smo kao i mnoge druge države određene pravne i političke prepreke. Međutim, za Afganistan smo se odlučili praktički odmah, jako brzo, tu neke dileme nije bilo. Zašto o tome pričam, zašto kažem mi? Ja sam tada bio državni službenik, bio sam pomoćnik ministra vanjskih poslova i sudjelovao sam vrlo aktivno u pripremi terena za donošenje te odluke. Međutim, naše crve i dečke se ipak vraćaju živi i zdravi svojim obiteljima. I s obzirom da ste umorni od puta, da je od rada u Afganistanu, da želite kući, nema smisla da vas više ovdje zadržavamo. Hvala vam i na ovom strpljenju, na ovom postrojavanju, u pola sata. Želim vam sve najbolje, da budete zdravi, da se nastavite baviti ovim posebnim poslom, pozivom, da u njemu napredujete, da gradite sebe, a to da budete vjerni, lojalni, domovini, to ne moram ni govoriti. To znate od sami, jer da niste, ne biste nikada ovaj posao i ovaj način života naprosto uzeli na sebe.